Uključite sva čula. Vrijeme je za Gast. Sve od gastronomije do turizma. 7 sajmova u jednom. Od 4. do 8. ožujka u Splitu na Žnjanu sajam Gast. Dobrodošli. Ove kutije su velike zlatne diplome za predikatna vina. Naime, u kategoriji predikatnih slatkih vina prve 3 nagrade je osvojilo Kutjevo DD. To je šampionska za graševinu, izbornu berbu prostišenih bobica i 2 velike zlatne diplome još uz to za 2 ledena vina, graševinu i traminac. Evo, u ovoj kategoriji drago mi je da smo osvojili ovu nagradu. U svakom slučaju ovo je jedna prilika da se mi i podružimo međusobno zajedno, da iskomentiramo svako svoja mišljenja, da čujemo kakva je situacija i u proizvodnju i na terenu, na tržištu i tako dalje. U svakom slučaju je vrlo korisno, a ne smijemo zaboraviti da smo mi tu u konačnici zbog posjetitelja, zbog potrošača. Morali smo organizirati 4 povjerenstva, 4 komisije u 2 dana, 380 vina i 5. komisija je ocijenila 60 uzoraka jakih alkoholnih pića. Pa, ovakovi sajmovi i ocjenjivanje vina su u principu jedinstvena prilika vinarima usporediti se sa drugim proizvođačima, jer jedino u međusobnom odmjeravanju snaga svaki proizvođač, svaki vinar može znati i razumjeti do koje razine je podignuo svoju vlastitu tehnologiju, odnosno do koje razine je realizirao svoju ideju u proizvodnji i grožđa i vina. Vino je definitivno dio ovih prostora, dio življenja, tradicije življenja na ovim prostorima, a posebnu snagu toj činjenici daje to što u proizvodnji vina koristimo daleko veći broj autohtonih sorata nego mnoge druge vinorodne zemlje. Ako pogledamo plavac mali, ako pogledamo teran, babić i sve druge sorte, onda je to doista naša velika prednost na turističkom tržištu i općenito u gospodarskom smislu. Mi bismo svi htjeli i željeli da jesmo poznati, međutim moramo se znati nositi sa činjenicom da smo mala zemlja, da smo rijetko zastupljeni na velikim svjetskim sajmovima, no obzirom da sam često vani, zasigurno ljudi znaju za plavac mali, zasigurno znaju za malvaziju, zasigurno znaju za plavac, za dingač i znaju za graševinu. A na ostalom planu, za sve ostale sorte, doista nam predstoji jako puno posla i truda. Po površinama vinogradi se povećavaju, a pogotovo kako svake godine ne samo na ovom natjecanju, nego i na još drugim mjestima imamo priliku iz struke kušati i ocjenjivati gotovo sva hrvatska vina. S punom odgovornošću mogu reći da kakvoća hrvatskih vina svakim danom je sve bolja. Da bi mogla biti bolja, mogla bi, ali treba biti zadovoljan i ovim. Šampionsko vino je Zlatan plavac Barik 2006. godine. To je, ja ne znam što bih rekao o njemu, to je jedno vino školski napravljeno, znači jako mali prinosi su bili u toj godini, podležalo u Bariku jedno 15 mjeseci, ali ja vjerujem da mi oko 30-40% izvozimo vani sada. 30-40%, s tim da ga često puta i odbijemo na mnoga tržišta. Rusiju recimo ne idemo, Njemačku držimo koja je već dugo naše tržište, pa moramo biti tamo zastupljeni. Mi imamo vinograd i u Bastu, odnosno u Makarskoj, iznad Makarske, i ja sam ove godine više zadovoljan činjenicom da smo dobili zlatnu medalju za bijelo vino Požip. To je jedno mlado, nježno, puno vino i drago mi u konkurenciji i drugih, znači i starijih vina i odležanih u Bariku i kompleksnih vina, on je prošao kao četvrto vino po ocjeni. Imamo i crljenak isto tako iz Makarske. To vino se zove Zlatan Porat. Kasna berba je jako bogato iz prošle godine, 2007. 15 alkohola i 90 grama šećera. Lijepo vino,
probajte. Uključite sva čula. Vrijeme je za Gast. Sve od gastronomije do turizma. 7 sajmova u jednom. Od 4. do 8. ožujka u Splitu na Žnjanu sajam Gast. Dobrodošli.